Prvi mi je Ramazan da postim i dobro mi je, podnošljivo, a klanjam već duži period. E, zanima me teravih namaz. Da li je validno osam rekiata samo klanjati pa zatim vitr ili moram čitavu teraviju? Rekli smo da broj rekiata teravije nije ograničen. Mesna, mesna, dva po dva. Čovjek može klanjati dva, jednu četiri, sutra, osam, nekada šesnaest nekada će duži klanjati na, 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 na stajanju na kijamu, pa će možda klanjati samo dva rekiata, nekada će učiti kraće sure, pa će možda 10 rekjata sklanjati za neki 15-20 minuta. Tako da znači ove stvari ne treba ih uzimati kao nešto neprikosnoveno ne može se mijenjati teravija je dobrovoljni namaz klanjamo koliko možemo koliko se osjećamo koliko se osjećamo raspoloženim da možemo klanjati nekada ćemo klanjati samo dva rekeata učemo na svakom rekeatu možda po 3, 4, 5 stranica nekada ćemo klanjati 10 rekeata, ali smo na svakom rekeatu učili 2 ili tri reda neke kraće sure tako da se čovjek ne treba time opterećavati, nakon jacije klanjamo koliko možemo u Ramazanu teravije ako ne idemo u džema da klanjamo za imamom, nakon toga klanja klanjamo vitr namaz ili ćemo vitr odgoditi kada ustanemo na sehur. Sve je to prepuno tolerancije u smislu nisu to definisane žestoko stvari kao što je akšam, tri rekata, farz, jacija, četiri rekata, podne, četiri kindija, četiri sabah, dva, nisu to toliko precizno definisane stvari. Teravih namaz je dobrovoljni namaz i može se klanjati onoliko koliko čovjek osjeća spremnost da klanja.